Tema konferencije imamo li energije za rast, mislim da je vrlo dobro pogođena i vrlo aktualna u današnjem trenutku. Činjenica je da se svijet nalazi na jednoj velikoj prekretnici, često se upotrebljava ta rečenica, ali ovakva situacija kao što je danas sa nemirima u arapskom svijetu, sa arapskim proljećem, sa nesrećom u Japanu koja je uzdrmao osnove nuklearne industrije i industrije proizvodnju struje na osnovu nuklearki. Činjenicu da je bila katastrofa u Meksičkom zaljevu koja se uspješno sanirala, međutim nanijela je dosta jaki ekološki udarac na toj industriji kao takve i niz drugih okolnosti od kojih bi možda najvažnije bilo napomenuti burze, naftne burze koje su više nego ikada postale mjesto natjecanja kladioničara ili mešetara, a nisu više mjesto ponude i susreta ponude i potražnje kao što bi njihova uloga i trebala biti. To otvara jasno i niz pitanja u Hrvatskoj i u regiji. Stara sintagma misli lokalno, radi globalno. Mislim da bi trebalo promijeniti u radi lokalno, a misli regionalno. Zato je regija u ovom momentu vrlo važna, pogotovo za Hrvatsku, na pragu ulaska u Europsku uniju. Energetika Balkana i srednje istočne Europe će se trebati promatrati na jedan drugi način. Očito da je došlo do određenog raslojavanja između ulazaka raznih kompanija iz različitih dijelova Europe u nacionalne naftne industrije zemalja koje su nekad tvorile jednu cjelinu u okviru bivše Jugoslavije. I jasno samim time se otvara jedno novo pitanje novog poglavlja u tome kako baratati s energijom, kako s njom raspoređivati, kako nju mijenjati i izmjenjivati međusobno i kako u krajnjoj liniji surađivati na proizvodnji energije svih oblika koje su u svakom slučaju potrebne za rast Hrvatske i regije. Hrvatska je opet u dosta specifičnom položaju. Nažalost, nije do kraja iskorištena strateška uloga Hrvatske u smislu mjesta gdje bi trebala prolaziti energija od dalekovoda i transportnih sustava za struju, od plinovoda i naftovoda. Činjenica da je Hrvatska ostala izvan mape plinovoda koje se planiraju kroz Europu, ostala je izvan koridora Južnog toka, ostala je izvan koridora Nabuka. Južni Jadran će se povezivati izgleda preko Albanije sa Italijom, a ne preko Hrvatske. Bar kako za sada stoje planovi, međutim svi su planovi takvi da se moraju i mogu mijenjati u odnosu na to koliko su koji isplativi. A pošto se nalazimo tek na početku takvih nekakvih razvoja, mislim da još uvijek ima vremena da se Hrvatska u to uključi. Jasno da Hrvatska ovdje nije otok. Ona mora surađivati sa okolnim zemljama preko kojih bi ti koridori prolazili. Svaka od tih zemlja ima svoje parcijalne interese da bi upravo kroz nju prolazili ti koridori. Ali mislim da ono što Hrvatska u ovom momentu ima je jedna energetska trasa, ja bih tako nazvao, koja je trasa Janafa, koja je povezana sa Pančevom kao krajnjim odredištem terminala koji počinje na Omišlju i u nastavku moguće preko Slovenije ili podmorjem doći do Italije. Takva jedna trasa mislim da ima velike prednosti u odnosu na zacrtanu trasu Južnog toka i mislim da bi se Hrvatska uz jedno pravilno pozicioniranje mogla vrlo brzo ponovo postaviti u ulogu jedne relevantne zemlje koju ne bi trebalo isključiti olako iz magistralnog pravca Južnog toka i Nabuka. Blokovi po kojima je dogovorena konferencija, po kojim će se odvijati konferencija su vrlo bitni jer osim što će razmatrati posljedice određenih kriznih žarišta koje su se pojavile u svijetu, a to je bila katastrofa u Japanu, konkretno nuklearka Fukushimi, gdje u najrazvijenijoj tehnološkoj zemlji Zapada još uvijek se bore sa posljedicama prirodnog čina koji je bio nepredvidiv i na koga se očito još ne može do kraja djelovati, ne može ga se kontrolirati. Od događaja u arapskom svijetu za koje se nadam da su prošlost, međutim moraju nas cijelo vrijeme podsjećati na to da su takvi događaji uvijek i u budućnosti mogući. Dolazi do razvoja novih tehnologija koje su još uvijek u fazi eksperimentiranja, još uvijek postoje problemi i pitanja da li se treba koristiti energija vjetra, da li se mu treba koristiti i može energija sunca, odnosno svjetlosti,
energija valova, koja po meni u budućnosti će imati najveći utjecaj. Tehnologije se svakodnevno razvijaju. Kad se prisjetimo da to prije nekoliko desetaka godina još nisu postojali mnogi uređaji koje danas koristimo, a koji smatramo za normalnim dijelom današnjeg života, tehnologija se i u energetici isto tako brzo razvija. Sigurno da će doći do novih tehnologija i mislim da je svrha takvih konferencija kao što je ova upravo ta da se ljudi koji se bave tom strukom na jednom mjestu razmjenjuju mišljenja, upoznaju i da državaju te kontakte za razgovor u budućnosti, jer je budućnost vrlo brza i vrlo brzo ćemo doći do novih spoznaja, novih tehnologija i novih zaključaka o tome kako svrhovito koristiti energiju koja nam je dana, jednoj civilizaciji koja raste iz dana u dan, a da svi sudionici i dijelovi te civilizacije imaju isto tako pravo na korištenje te energije za svoje životne potrebe. Investicije u energetiku su vrlo zahtjevne. One su velike, zahtijevaju planiranje i dugoročnost. Ne mogu se isplatiti u kratki rok, to su investicije čiji je povrat kroz desetke godine, a njihovo korište još nekoliko godina kasnije nakon što se one isplate, uz stalnu potrebu za monitoringom i modernizacijom istih. Jasno da nijedna država ne može biti sama sudionik tih investicija, obzirom na to da razmišljamo regionalno. Sve investicije koje će se dogoditi u energetici Hrvatske će biti neminovno povezane sa energetikom susjednih zemalja. Stoga je svakako potreban jedan dijalog mnogih i svih zemalja koje su u našem okruženju, a one dalje sa svojim susjedima, tako da se europsko područje pokrije na najsvrsishodniji način. I smatram da se te investicije koje su velikog obima moraju promatrati cjelovito, ne samo kao pojedinačne investicije, već investicije koje će služiti kao backup ili kao osnovne investicije za dovođenje energije tamo gdje je najpotrebnija.